Dame i gospodo, srdačan vam pozdrav na početku nove emisije Hajduk TV. Pred nama je 86. izdanje službene Hajdukove televizijske emisije. Hajdukovci su već peti dan izvan Splita, u petak su otputovali u Zagreb, gdje su dočekali subotnji derbi protiv Dinama. Već 4 sata nakon maksimisog derbija bili su bijeli u Opatiji, gdje se još i danas pripremaju za sutrašnju utakmicu protiv Rijeke. Juniori kadeti su također tema i današnje emisije. Pogledat ćemo golove koje su postigli u nedjelju u Veslačkoj ulici u Zagrebu. Ostanite s nama. Ja sam Ante Vukuš, napadač Hajduka. Pozdravam svih gledateljima emisije Hajduk TV. U subotu se u Maksimiru igrao najveći derbi hrvatskog sporta. Hajduk je bio gost zagrebačkom Dinamu. Pred 15.000 gledatelja utakmica je bila dva put prekinuta. Na kraju ipak završena pobjedom domaćina nakon što su odlučujući zgoditak postigli poslije vrlo dvojbene odluke riječkog suca Ivana Bebeka. Bijele u vodstvo doveo Ante Vukušić nakon majstorske asistencije Anasa Šarbinija. Dva zgoditka zagrebačkog Dinama postigao je Ivan Krstanović. Nažalost, ni ovaj derbi nije prošao bez repova. Mislim da je stala jedna zanimljiva utakmica kako derbi. Priča je bila prije utakmice da Hajduk nema šans da osvoji ovu utakmicu. Mislim da smo ni prvo poluvreme i 15 minuta u drugo poluvreme, dok tu su ne zabili prvi gol, smo igrali taktički disciplinirano, zatvorili smo prostor, naš protivnik, igrali smo tako kako smo hoćeli i smo imali uspjeh. Na jedno od kontri koji smo izigrali, smo zabili gol. Žao mi je da Drago je zelo pogrešno rješenje na druga situacija koju je imao, koga smo izlezli sami srištu golman, pa ne smo zabili drugi. Ako smo to zaradili, sigurno nema da je taka završila utakmica kako sega. Ali u druga strana, čestita na moj kolega. Vidi se da Dinamo ima moral, karakter, to smo znali. I jedna ekipa koji se spravo stoji tamo deka je. A ja sam komentiral, za mene to ne je penalti. To je moje mišljenje, ali nismo hora, radimo greške. Ali što da vi reći, ako tako, to je penalti, mora svaka utakmica da ima penalti. A to je bilo rješenje na sadijec, uzmeo ga i idemo dalje. On je tražio zamjenu, ali zadnjih 10 minuta se je vidjelo da je njegova kondicija malo potrošila dosta energije u sredinu na terenu. I smo ih hoćeli s opšivač da ulazi jedan igrač koji sa svoju agresivnost i svoja dinamika na sredinu na terenu da podobri naše komunikacije i ja mislim da je on ne imao sreće na ova situacija koja je bila za penalti, ali što da bi reći, ima i taki dni u život. Normalno je trener da je razočaran ako ne pobedi, ako ima šans da pobedi ovdje protiv Dinamo, ali mislim da dobro je bilo da nismo pokazali karakter i od prva do zadnja minuta i ako tako ide dalje, će bude zadovoljen.
Odmah nakon utakmice Hajdukovci su preselili u Opatiju, gdje se od nedjelje pripremaju za sutrašnju utakmicu protiv Rijeke na Kantridi. Trenirali su bijeli svakodnevno. Ovo su kadrovi s jučerašnjeg treninga, s obzirom na to da je posljednji trening predviđen bio za danas kasno poslije podne. No zato smo danas porazgovarali s Hajdukovim igračem i to ispred Hajdukove baze u Opatiji. Pa evo, ja mislim da smo se polako se mičemo iz te utakmice. Mislim, šta je bilo, bilo je, svjesni smo i mi da smo imali priliku i dobiti Dinamo i sve i poslije onog rezultata 1-0, da smo imali 2-3 lipe prilike koje eto nažalost nismo iskoristili. Poslije utakmice, eto vidjeli ste u 2 minute 2 gola. Šta ćemo, kažem, sad se okrećemo Rijeci nakon 2-3 dana, nakon i prognoze te utakmice, što smo vidjeli naše greške i kažem, idemo sad sutra u 6 sati odigrati tu utakmicu, ja se nadam sa istim pristupom kao i pred Dinama. Da, ovdje sam s vama još od dolaska iz Maksimira u Opatiju, gledam po vašim licima, imam dojam da vam je možda čak i najviše žao zbog te utakmice, zbog navijača. Pa je, ono, kad vidite da poslije poraza oni onako plješu, mislim, ono, stvarno ti bude i krivo, i jer ono, 2 minute, 2 gola i to ono, na kraju drugi gol iz penala, opet da je bija neriješeno, opet aj, bar nešto, ali ovako kad vidite, kažem, navijače kako navijaju, kako i poslije poraza su uz nas, kako vole taj klub, onda ono, stvarno ti dodatno ti je žao zapravo što nisi tu utakmicu dobio. Ali puno nije vremena bilo za razmišljanje o toj utakmici, jer kako smo već rekli, sutra u 18 sati imate priliku osvojiti 3 boda u jadranskom derbiju protiv Rijeke. Rijeke koja također ima imperativ pobjede. Pa je, mislim, na početku tjedna je trener rekao da imamo 3 utakmice u 3 tjedna, da znači nećemo se puno, kao god završila utakmica s Dinamo, nemamo se puno šta tu misliti i gledat, idemo dalje, sljedeća je Rijeka, pa onda poslije Rijeke opet Cibalija, jel? To je opet jedan od derbija, imamo evo treći derbi, tako se namislilo za redom. Ja se nadam, kažem, da će biti pravi pristup kao i protiv Dinama i da ćemo mi na kraju, daj Bože, izaći kao pobjednici. Za one koje vole brojke i statistiku, remi u derbiju protiv Splita, pa poraz od Dinama, sad slijedi pobjeda. Ja, daj Bože, ja se isto nadam. Puno sreće. Hvala. Ja sam Ato Neretljak, nogometaš Hajduka i pozdravljam sve gledatelje Hajduk TV. Rijeka će dakle u srijedu od 18 sati biti domaćin Hajduku. Utakmica će se igrati na Kantridi, a za ovaj dvoboj s Rijekom na raspolaganju treneru Krasimiru Balakovu neće biti Ruben Lima, kojemu je u Maksimiru riječki sudac Bebek pokazao 3. žuti karton. Novu Opatiju je naknadno stigao Goran Jozinović, ali i Tomislav Kiš, kojeg ćemo više spominjati u sljedećim minutama. Eurodau Split, vaš najveći Volkswagen partner u Dalmaciji. Juniori i kadeti Hajduka su u nedjelju gostovali kod Zagreba u Veslačkoj ulici. I dok su oslabljeni kadeti odigrali 0-0, juniori su deklasirali domaćine sa čak 0:4. Dok gledamo kadrove s nedjeljne utakmice juniora, na kojima veliko hvala Meteora produkciji, recimo da su bijeli poveli golom Mira Kovačića u 6. minuti. Na 0-2 povećao je Josip Radošević u 22. Tek u nastavku u igre ušao Tomislav Kiš i zabio još 2 zgoditka za vrlo vjerljivu pobjedu momčadi Miše Krstičevića i Stjepana Andrijaševića. Pogodio je u 68. i 72. minuti. Završilo je, ponovimo, Zagreb 0, Hajduk 4. Juniori bijelih su tako, baš kao i kadeti, i nakon novog gostovanja vodeće momčadi u svojim kategorijama. Sljedeće obveze našim mladim nogometašima su u nedjelju, kad će na Poljudu gostovati Split. Hvala, evo, stvarno, cijela ekipa je cijelu utakmicu dobro radila i trener nam je dao neke savjete i mislim da su mi dobro odradili i da smo tu utakmicu zasluženo pobijedili.
Ušao si u drugom dijelu i na kraju zaslužio epitet najboljeg igrača utakmice, postigao si i dva zgoditka. Pa je, dobro, mislim da ne bi sebe izdvajao tu. Mislim da je to rezultat cijele ekipe i stvarno bez suigrača ništa to ne mogao postići. Hvala kolegama. Da, zanimljivo, ti si u kadru i juniorske i seniorske momčadi. Dan ranije bio si sa seniorima u Maksimiru, u nedjelju odigrao u Veslačkoj ulici protiv Zagreba, već u ponedjeljak bio sa seniorima u Opatiji. Kakav je osjećaj? Po stvarno osjećaj je sjajan, mislim da od trenera Miše i trenera Krasimira stvarno mogu dosta naučiti. Rade dobar posao i mislim da polako ono, sve više stječe iskustvo i tako, mislim da je osjećaj sjajan. Sutra će prvotimci, sutra ćete gostovati na Kantridi ovdje u pozadini Opatije kod Rijeke. Kakva atmosfera u momčadi? Pa atmosfera je dobra, stvarno. Nije ono nešto mrklo ono, nakon poraza Dinama. To mi se sviđa i mislim da bi mogla utakmica na Kantridi dobro izgledati za gledatelje i nadam se u našu korist. Ja sam James Dance, igrač Hajduka. Pozdravljam sve gledatelje Hajduk TV. Hajduk će dakle sutra gostovati na Kantridi. Početak utakmice je u 18 sati. U nedjelju će se na Poljudu igrati tri utakmice. Ujutro najprije gradski derbi u juniorskoj i kadetskoj konkurenciji. Pa od 17 sati prvotimci Hajduk protiv Cibalije. Vidimo se dakle u nedjelju na ovim utakmicama, te ponovno u utorak u novom izdanju emisije o našoj prvoj ljubavi.